ne citiraju zbog gluposti. Nova akvizicija u domaćoj farmaceutskoj industriji. Bosnalijek je ušao u vlasničku strukturu Farmameda. Komentarišući akviziciju, direktor Farmameda rekao je kako će, iako su njihovi proizvodi već prisutni na evropskom tržištu Bliskog istoka i Afrike, ovo biti značajan iskorak i otvaranje novih mogućnosti za asortiman od preko 200 proizvoda, uključujući lijekove, medicinska sredstva, dijetetske proizvode te kozmetiku i kozmetiku sa posebnom namjenom. Vjerujem da ćemo zajedno s Bosnalijekom napraviti jači iskorak na postojećim tržištima. Sigurni smo da će saradnja sa ovako velikom farmaceutskom kompanijom, koja u posljednje vrijeme bilježi stalni rast proizvodnje i prihoda, te ostvaruje prodor na ogromno rusko tržište i druga inozemna tržišta, otvoriti realne mogućnosti za plasman Farmamedovih proizvoda, te u mnogome olakšati rast i razvoj naše kompanije.